Gorica 2, Dinamo 1. Prva povijesna pobjeda Turopoljaca i novi debakl zagrebačkih plavih. Dinamo je izgubio 3 od zadnje 4 utakmice, ako ne računamo kup, Jakirović je na aparatima, a ovakav crni niz na klupi Dinama ne bi preživio vjerojatno ni Zoran Mamić. Međutim, koliko god loše izgledali rezultati, smjena trenera teško da bi išta promijenila. Dinamov problem je puno dublji od grešaka obrane i neučinkovitog napada. Idemo malo prokomentirati jučerašnju tekmu, pa razvalite jednu sviđalicu, pretplatite se na kanal i ako ste punoljetni i odgovorno se kladite, možete posjetiti admiral.hr i iskoristiti današnju promociju Nagradni par koja kaže: odigraj listić s nagradnim parom i još 4 dodatna para te osvoji besplatne oklade. Sljedeći nagradni par večeras u 20:45, radi se utakmici Milan protiv Juventusa. Pozdrav lažovi, zadnjih par dana sam bio baš ono bolestan, tako da ako mi je čudan glas danas, znate zbog čega je. Jučerašnja utakmica Gorica 2, Dinamo 1, idemo kao uvijek početi od početnih sastava. Jakirović je ovdje malo ispremiješao neke stvari u odnosu na prošle utakmice i odlučio se staviti Martina Baturinu na desno krilo, ostavić Pikića na klupi bez nekog pretjeranog kemijanja. Ristovski se vratio na desnog beka, Josip Drmić umjesto Petkovića u vrhu napada. Sve o svemu možemo reći bez nekih prevelikih iznenađenja, Dinamo je dominirao od prve minute. Ja ne znam, Gorica u prvih 15 minuta opće prešla centar, no istovremeno ta Gorica se vrlo dobro organizirano, koncentrirano branila i koliko god da su prepustili loptu Dinamu, nisu im puno toga dopustili, a pogotovo ne u svojih 16 metara. Izlazio je Dinamo i u visoke presinge, čak bi rekao da je ta energija bila na dobroj razini, bili su motivirani, vidjelo se da su došli po pobjedu, međutim napad je opet bio jalov i tu smo vidjeli recimo koliko taj Petković nedostaje Dinamu. Neki će reći pa ima Dinamo i Drmića i Mrelija i Kolenovića, da ima, ali nije to to. Dinamo bez Petkovića, pogotovo kad su otišli Ivanušec i Šutalo i Livaković, sad je možemo reći 50% je Dinamo jači s Petkovićem nego bez njega i to se jednostavno vidi. Ali dobro, da skratim priču, ja sam imao osjećaj dok sam gledao utakmicu da je samo pitanje vremena kad će Dinamo zabiti gol i rutinski odraditi tu tekmu onda do kraja. I to se dogodilo u 63. minuti utakmice, gol je zabio kapetan Arijan Ademi i jednostavno nisam mogao vjerovati da Dinamo može izgubiti tu tekmu. Mogli smo očekivati da će popit neki zalutali metak pa da će možda završiti nerešeno, ali da će baš izgubiti do kraja tekme, to jednostavno nisam mogao vjerovati. Reći ću slično kao što kažem i kad reprezentacija doživi neki težak bolan poraz, nije problem izgubiti utakmicu, nije problem izgubiti niti od Rudeša, niti od hrvatskog dragovoljca, ali problem je kad primaš golove naivno ko francuska sobarica. Problem je kad cijelu tekmu imaš 65% posjeda lopte i Gorica ti, karikirat ću sad, 5 puta pređe centar i svaki put kad ga pređe, to miriši na gol. Mislim, logično je da kad igraš tako napadački kao što igra Dinamo i kad ti se svaki protivnik povlači na nekih 25 metara od svog gola, normalno da će onda biti prostora za njihove kontranapade, ali reakcije Dinamove obrane su stvarno tragikomične. Znači, evo imamo kod prvog gola situaciju gdje ti prvo Ljubičić nepotrebno izlazi na Endokita, nakon toga više ne sustiže blokirati centaršut, a tek onda nastaje kaos u obrani. Pršir spušta loptu glavom za Vujnovića koji je sam. Znači, Mišić je bio kraj njega, pustio ga je kao preuzet će neko drugi, Perić je bio na ničijoj zemlji i rezultat svega je da Nevistić jednostavno nije imao šanse. Ovo ne bi skinuo, pa možemo reći, ni Livaković. I ajde onda, ako si već primio takav gol, umjesto da se skoncentriraš do kraja, da ne ponavljaš istu grešku, ti ju baš ponoviš i to u sudačkoj nadoknadi. Znači, Banić ispucava loptu, znači iz jedne totalno bezazlene situacije Dinamo prima gol. Banić ispucava, malo glavo meta Jurića i Ljubičića, pa jedan dobar blok Ljubičića i tu se Dinamova obrana jednostavno izgubila. Lopta je došla do Solde, Ljubičić je ostao u sredini,
Razmišljao je o lopti, a ne o tome gdje bi trebao stajati lijevi bek, plus na sve to Dino Perić zaboravio da bi možda trebalo namjestiti offside zamku i Jurić ostaje sam i Dinamo gubi 2-0. Mislim, kad zaustaviš snimku ovdje i kad ti pogledaš da u ovom trenutku pet igrača Dinama je koncentrirano ili na loptu ili na mrzljaka, sve ti je jasno. Znači, ovo je nedopustivo ni u kadetima. Točno imam osjećaj kao ono, a bude neko drugi razmišljao o tome, ne moram ja. Mislim, ne znam, možda sam previše kritičan, ali ovo je stvarno za obranu kako bi trebao imati jedan aktualni prvak Hrvatske i klub koji ponovo želi biti prvak Hrvatske, nedopustivo, jednostavno nedopustivo. No dobro, kako god bilo, vrlo zasluženo na kraju pobjeda Gorice, iako kažem, stvarno nisam očekivao, niti je mirisalo da će Gorica doći do te pobjede. I vidim tamo neke naslove u medijima, Jakirović je možda nezasluženo izgubio. Pusti te fore, nemoj mi pričati o Jakiroviću, normalno da trener ne može utjecati na to kako će mu, to jest koliko će mu igrač u utakmici protiv Gorice biti koncentriran. Ali ako se to stalno ponavlja, a po meni se često ponavlja ovakve situacije, onda nešto trebaš promijeniti. Stvarno nemam ništa protiv nikog od što se tiče igrača u Dinamu, ali rekao sam već prije godinu dana valjda, Robert Ljubičić nije lijevi bek. I koliko god ga i po medijima, nedavno je bio isto neki članak, od Ljubičića se radi lijevi bek, možda i za reprezentaciju. Da ljudi, ajmo se skoncentrirati, Ljubičić nikad neće biti lijevi bek. Niti treba biti lijevi bek, on treba biti vezni igrač zašto je doveden u Dinamo. A to zašto on sad pliva po toj lijevoj strani, nije zasluga ni trenera, ni njega, već uprave koja nije uspjela, koja godinama ne može riješiti to pitanje lijevog beka. Koja dovodi Čabraju, koja dovodi Štefulja, koja dovodi Mihajličenka, a mi i dalje nemamo rješenje. A da ne pričamo o Mubandžiju i da ne pričamo o tome da je Bartol Franjić krpao lijevog beka, iako je, kao i Robert Ljubičić, prije svega vezni igrač. I to mi je poanta cijele priče. Ne možemo očekivati da Jakirović uzme svoj čarobni štapić, dva puta mahne i da Dinamo izgleda kao što je izgledao prije, ne znam, godinu dana. Ne može, otišlo je dosta igrača koji su bili nositelji i koji su bili puno kvalitetniji od ovih koje sada gledamo na određenim pozicijama. I ne možeš ti tu ništa preko noći promijeniti. To je jednostavno nerealno i nemoguće. Vidjeli smo da je Jakirović sad prije par dana odstranio Mihajličenka, poslao ga je da trenira s juniorima, znači vjerojatno su se nešto pokačili i ovaj presto skroz računat na njega. I sad se rade neki planovi za zimski prelazni rok. Znači, do tog zimskog prelaznog roka Dinamo mora preživjeti kako god zna, ne smije izgubiti previše bodova, a onda se opet mora krenuti u nekakvu rekonstrukciju, to jest moraju se dovesti 2-3 prava pojačanja igrača koji će činiti razliku u HNL-u, a ne da ih se krpa sa Kanekom, Bernoeom i ne znam s kim sve ne. Ovo sad što gledamo je ništa drugo nego rezultat Dinamove borbe prijestolja, Dinamove loše transfer politike, raspada sistema u klubu gdje se ne zna ko pije, ko plaća, ko odlučuje o tim transferima i ko stoji iza tih odluka. Sve je svaljeno na Darija Šimića koji naravno po meni nije bezgrešan, ali isto tako vjerojatno je bio sabotiran u dovođenjima nekih igrača koje je on želio dovesti. Nebitno je sad to. Nebitan je ni Šimić, nebitna je uprava, ni tko je za to kriv. Pojedinačno mislim tko je za to kriv, ali sve skupa kad se zbroji, riba smrdi od glave, a glava ti je ništa drugo nego uprava. U svakom klubu je tako, pa nije ni Dinamo, nije iznimka. Dinamo čekaju jako teške stvari sad još za odradit. Prvo Viktorija Plzen, pa onda gradski derbi sa Lokomotivom i onda još 10 utakmica do zimske pauze. Znači, ne želim uopće ni razmišljati kakvo će biti stanje na tablici ako se ovo ovako nastavi. Normalno da Dinamo neće sad gubiti opet u sljedećih 5 utakmica, neće izgubiti 4. Ali da bi moglo biti čupavo, moglo bi, zato jer ne vidim na koji način Jakirović može preko noći nešto promijeniti. Sad se vratio Teofil, ali vjerojatno nije dovoljno trenirao, nije u optimalnom fizičkom stanju, a da ne pričamo o tome da nije ni u formi pošto nije igrao. Za Petkovića znamo da moramo čekati da se oporavi skroz od ozljede, da se ne riskira da se opet nešto ne pogorša. Stojković i Kačavena koji bi ti mogli dati neki impuls također su ozljeđeni i teška situacija, skroz teška. Da ti barem napad funkcionira kako treba pa da uvijek zabiješ više nego što obrana može kiksati,
to bi bila već neka druga pjesma, ali ovako jednostavno ne miriši na dobro. S druge strane, trener Gorice Dinko Jeličić radi fantastičan posao. Znači, od kad je stigao u Goricu, upisuje 5 pobjeda, nerešeno protiv Lokomotive i jedan poraz ima na gostovanju kod Varaždina i ovo je sad fantastično. Kad pogledamo tablicu, Gorica je veliko iznenađenje ove sezone za mene. Gorica je u top 4 i danas ako Osijek, na primjer, izgubi od Hajduka, Gorica će im bježati 4 boda i polako će se početi odvajati. Mislim, tko se tome nadao? Prije sam vjerovao da će tako nešto napraviti Varaždin možda, a za Goricu mi nije bilo ni na kraj pameti. Dobro, to ne znači da će tako nastaviti dalje do kraja sezone, ali sigurno je da su vrlo ugodno iznenađenje i djeluju kao momčad koja ima i glavu i rep, koja točno zna što želi i kako želi, pa čak i utakmicama koje nisu ovakve kao protiv Dinama gdje znaš da se moraš povući i čekat svoje prilike iz tranzicije igre, nego u utakmicama gdje moraš napast protivnika i pokazat nešto u kontinuiranom napadanju i u slučajevima kad si ti favorit, kao na primjer protiv Istre ili Rudeša ili takvih ekipa, tako da bit će zanimljivo pratiti što će se dalje događati sa Goricom, to jest koliko će izdržati ovako visoko na tablici. Ja iskreno baš ne vjerujem da će to trajati do kraja sezone, ali momentalno izgleda vrlo dobro. I da, lažovi moji, šta da vam pametno još kažem, danas ćemo vidjeti kako će se razviti situacija sa Istrom i Rijekom. Već u 15 sati prvi derbi, a onda u 18 Hajduk protiv Osijeka, pa ćemo sutra porazgovarati o novom poretku na tablici, ako će ga biti. Vjerujem da će biti jako zanimljive obje utakmice, pa čak i ova Istra Rijeka gdje su najavili da Dalić odlazi u Pulu da pogleda neke igrače kao što su Pjaca, Pašalić, Janković, Ivanović, pa možda netko od njih bude novo rješenje i za reprezentaciju. Hvala što ste pogledali ovo video zapisalo, uživajte mi ostatku dana i do sljedećeg puta, do sutra, ako Bog da, lijep pozdrav svima. Sudac, svira kraj! Ne svira, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić, razbijte mi